Poštovani slušalci i gledalci Pojačalo podcasta, dobrodošli u 69. epizodu. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, a realizaciju ove epizode je podržao Epson. Danas je moj gost Nikola Obradović. E sad, predstaviti Nikolu, to je kao kad mene neko pita čime se baviš. Kao, obično kažem valjam neku robu, jer je to najjednostavnije. Ono, ako neko iz familije ko ne zna ništa, nema internet, nije u toku, nisačin, kao valjam neku robu, imam firmu. Šta god. I onda kažeš neki apstraktan izraz i niko ti više ne postavlja nijedno pitanje. Ti si onaj čudni na slavi i kao to je to. E, ti si čudan i van slave. Mislim, ti si ovako dosta... Kako tebe čovjek da predstavi? Da krenem ja tako. Pa ja uvijek kad mi neko postavi to pitanje, uvijek kažem onako može neko lakše pitanje za nižu ocenu. Pošto... najmanje volim da pričam o sebi i o tome, ono kao šta radim, jer si ja nekada zabrojim u svemu tome, ali možda da kažem da najviše kao serijski IT preduzetnik je onako najkraće rečeno, jer u IT-u sam kao i ti od nekih malih nogu, tačnije od svoje 4. godine kad sam dobio prvi računar, tad sam se zaljubio u njega i tu je ljubav na prvi pogled i dalje traje. Tad si se inficirao. Da, tad sam se inficirao i tu je onda krenulo dalje sve, osnovna škola, srednja škola, tokom studiranja, ne znam, i do dana današnjeg, evo, znači već sad 36 godina, tako da. Da, kad pričamo, iako se dugo znamo i u principu smo, da kažem, u toku jedan sa drugim šta se dešava, ja ne mogu pohvatam, mislim, čega se ti baviš. Mislim, kad bi imali ovdje jedan zid viška da se iscrta sve to i da se povuku one linije između, to bi baš bilo onako kao jedan lep goblen. Dosta komplikovan. I pričat ćemo o tome. I pričat ćemo o tome kako to izgleda kad neko serijski ide u sve više i više priča u različitim ulogama i kako to na neki način iskoordinisati, a i dalje imati život, i dalje biti ljudsko biće, a ne nešto fiksirano sa mnogo pipaka. Ali ono što je uvek kao uvod sa svim sagovornicima u ovoj ili onoj formi je šta si teo da budeš kad porasteš? Da, pa boga mi, dobro pitanje, neko mi je skoro postavio pitanje neko slično kao kako si zamišljao kao svoj život kad si bio mali i tako dalje. Ja inače jako često volim da se vratim, znači napravim neku retrospektivu i to i u poslovanju i u privatnom životu kao gdje sam bio pre godinu 2-5, da bi u stvari na neki način bio zahvalan nekim stvarima koje si postigao u zadnje, jer ako se čovjek ne vraća unazad onda nikada ne može da kvantifikuje neki svoj progres i ne može da kvantifikuje ne može da izmeri, znači u principu ništa. Kad sam bio mali, htio sam postajem karatista, to mi je bilo, tad su bili popularni filmovi sa Bruce Lee'em i ostalo, znaš, pa sam ja valjda hteo kao to. Onda posle sam trenirao basket, pa sam onda hteo, znaš, ono kao, Đorđe iza daješ trojku u poslednjoj sekundi i ostalo, znači basket mi je ono ljubav, koji tvoja, jel? Tako da, to je bilo i onda posle, znaš kako, jel, sam sve više krenuo sa računarom, imamo i dalje porodičnu firmu, znači 30. godina će sad biti u oktobru, koja je u osnovi delatnosti štampari, onda sam uz Ćaleta dosta učio o grafičkom dizajnu, o svim tim stvarima, pravljanja priprema za štampu, igranje Prince of Persia, Atomic Bomberman i ostalih igrice, onda sve više sam postao onako zavistan od računara i sve ostale, onda sam već onako tu otprilike u osnovnoj školi onako poprilično jasno bilo da će se moja karijera skroz otići, neće biti ni karatista, nisam nešto bio ni talentovan za sporta i visina mi nije neka jača strana, znaš, tako da onda je tu otišlo sve u tom nekom smeru dalje ka tom nekom IT-u i generalno tim nekim stvarima, tako da sad to je uvijek jako teško bilo objasniti, isto kao što si ti rekao, pogotovo porodici si Ivana, šta on tu radi, kao nešto čaka na računaru i onda kao nešto je uradio, a uvijek se zezamo, a brat donese kolica puna drva, znaš, tokom zime i onda to je vidljivo i on je nešto uradio ili pokosio travu ili znaš, a ja sam nešto kao... To je ispritiska neki dugmić i znaš, digao vazduh sad. Da, tako da to je neka onako moje želje šta je bilo kad sam bio mali, onda posle kako se to onako tokom vremena kristalisalo sve više i više. Kako je teko tvoj, da kažem, put formalnog obrazovanja i u kom trenutku si ti krenuo da razvijaš neke svoje priče? Ok, kažeš da je porodična firma tu bila vrlo značajna kao nekakav inkubator za tebe kao preduzetnika, ali u nekom trenutku svako od nas dođe u fazu da kaže ok, super je sve to i neću, ja ću da budem deo toga, neću da izađem, ali hoću nešto iz svoje. Pa, baš tako je sve otprilike krenulo negde u toj osnovnoj školi, to sam donedavno otprilike po prvi put stavio u tekstualnom obliku tu neku svoju istoriju na jednom od ovih sajtova svojih. Generalno, u osnovnoj školi Ćale, ono, tad kada je radio, dosta je i putovao, službeni putuje levo desno, i onda, pošto sam ja uz njega sve to učio, tad su bile, mislim da sam bio, ne znam, 4., 5., 6. razred osnovne škole, kada su neke druge štampari u Sremskoj Mitrovici, odakle sam ja inače, bukvalno zavisili od jednog klinca da će im završiti pripremu za štampu i neće da imaju šta da štampaju. I onda, jer smo mi tada imali i skener i mislim da ne pričam kako je to sve bilo, Windows 3.11, Pixel, brišeš i sve ostalo. Tako da, tu su već nekako krenuli moji ti prvi, ajde da kažem, više su tu odigrali porodica prvenstveno, znači tu neku ulogu gde recimo Ćale se radi službenog puta, ja sam naplatio pripremu za štampu, lupam 10 maraka, ja kažem ej, zaradio sam, on kaže ne, to je tvoje. Znaš, ti si zaradio to, kao ja nisam bio tu, kao nemam ja ništa sa tim, znaš, tako da u celoj toj priči od samih nekih početaka, onda tamo negde, ne znam, 7. 8. razred, 6. 7. 8. razred smo kupili prvi inkjet štampač u boji, pa sam ja onda to se stalno zezamo s tim, štampao sam ulepljive sličice, pa sam to kao prodavao u školi, uglavnom su curice kupovale više nego dečaci, i onda tamo negde od 1., 2. srednje, znači tokom gimnazije, sam napravio prvi softver za kladionice, ali je bio nešto malo drugačije od ostalih, pošto tad su svi pravili softver za kladionice i igrom slučaja, pošto je dosta kladionica bilo po selima gde nije bilo interneta, nije ni postojalo serversko vreme, nego je bilo lokalno vreme, i onda su barabe koje su radile na kucanju tiketa vraćali vreme datuma i vreme odigravanja utakmica, kucali tikete unazad i na taj način su kako da se izrazim, ali faktički fejkovali utakmice koje su odigrani i jako puno oštećivali same kladionice. I onda jedan moj prijatelj, dugogodišnji, koji je meni prišao, znao da sam ja tu neki klinac koji nešto radim, kao možeš ti da napraviš zabranu da se to dešava na nivou Windowsa koji nema pristup serveru i ničemu. I onda sam ja u roku od jedne noći to sve isprogramirao i oni su kupili, ali ja sećam, to je bilo, nažalost sam bio 1., 2. srednje, znači 50 licenci za 20 maraka u to vreme, jel, to je bilo 1000 maraka, onako solidno, to je bilo neka 98. 9. godina. To zvuči iz tog vremena, gledam, malo prije kad si rekao 10 maraka, kad si sve... Da, šta si sve mogo. A sve 1000 maraka to delo je nestvarno, to je kao sad 100.000 evra. Da, otprilike, pa tako je bilo. A bukvalno je takav osjećaj bio, mislim, preterujem naravno, ali... I onda smo mi to preko noći instalirali svuda, onda je naš mnogo tih baraba dobilo otkaze zbog toga. Mislim, program je radio neku jako onako... jednostavnu stvarčicu, znaš, u stvari taj exe file koji je pokretao program za kucanje tiketa, kada neko promeni da hoće donji desni ugao da promeni vreme i datum, on ti samo izbaci ova opcija, on je onemogućen od strane administratora, ti klikneš OK, on ti gasi program, katuje ti taj exe file koji ti u stvari pokretač programa, a njega sa lokacije te prebacuju u C Windows System 32 i menjamo ekstenziju u DLL, znaš da ti ne znaš šta je to. I onda kad ovaj nazove korisnički centar, kaže ne radi mi, kaže ne mogu da uđem u program, ovaj je znao šta se dešava i on samo vrati program, zameni ekstenziju, program i dalje radi, ovaj dobije otkaz. Tako da to, i onda tamo negde već 4. srednje sam radio program za školske biblioteke koji dan danas, eto, 2002. radi preko 50 škola širom Srbije, jer sam tu sa Microsoft Accessom krenuo baze podataka, to mi je bila prva ljubav, i u 3. srednje između sam napravio jedan softver za knjigovodstvo koji je lik onako čovjek za koga sam radio, isto prijatelj koji inače bio mađioničar po struci i dalje, hvala Bogu, koji je uzeo to i prodao za poprilično veliku cenu u Švajcarsku i preradio ga, ja sam mu pomogao oko toga, a ja sam tad dobio knjigu iz Accessa 2003 koja je bila najskuplja. I najdeblja, ja mislim da je imam kući. Imam i ja. Crna... To je mikro knjiga je bila, da, znači ona je bila, to je bio Microsoft Visual i onda tu sa Visual Basic for Application bilo, tako da, i onda tamo negdje 2002. godine, sa dolaskom mojim u Novi Sad na Fakultet tehničkih nauka, kreće i neki moj razvoj u web delu, znači web sajtovi klasični, i tu je bio WAP protokoli su bili famozni za pravljenje sajtova za mobilni telefon, što responsivni ni postojao kao pojam. tako da onda se morao napraviš sajt poseban za mobilni telefon, pa to testirao na Symbian telefonima, svojevremeno Nokijama i tako dalje i tu je onako bila poprilično dobra mikro niša gde si mogao zaradiš pare, znaš, jer bili su uvijek ljudi biznismeni koji su budu prvi u nečem, kao ja imam sajt za mobilni telefon, znaš, tako sam ja iskoristio tu priliku i onda te 2002. do sada sve istorija, znaš, sad možemo pričamo dalje. Ono što mislim da je vrlo značajno, sad dosta ljudi iz Vojvodine, primarno Novog Sada kada pričam, koji su u ovoj nekoj našoj priči, taj FTN je odigrao veoma značajnu ulogu. E sad, kod nekih od njih, ok, neki su to završili, neki nikad nisu završili, naravno, kako to najčešće biva, ali kod svih njih je to odigralo veoma značajnu ulogu i ljudi koji su upoznali tamo, znanja koje su stekli, ekipa koja se formirala, pa i dobar deo nekih profesora, asistenata, su im bili veoma značajni u profesionalnom razvoju. I dan danas su prijatelji, sarađuju i tako dalje. Kako je to izgledalo iz tvog ugla, posebno sa ovim danas znanjem koje imaš i firmama koje imaš i gde realno sigurno zapošljavaš i mnogo ljudi koji studiraju tamo i imate aktivnu saradnju i sve, kako je to tebe izgledalo u tom trenutku kad ti dolaziš kao klinac željan znanja koji već on tu nešto pravi, radi i dolaziš i krećeš u neku priču koja je potpuno nova. Obično to kod nas na fakultetima baš kasnije, jedno 30 godina, ali FTN je, mislim, po tome vrlo specifičan. Da, Fakultet tehničkih nauka, on generalno u Novom Sadu, onaj, kažem, nije što je moj pa ga volim, ali stvarno ima tu neku i specifičnu energiju, ima sjajan kadar koji ume i da prenese neko znanje iz raznih. Mislim, sad pričamo o FTN-u, tu imaš građevina, arhitektura, mašinstvo, elektro. To mi je isto posebno bilo interesantno što tu postoji nekoliko smerova koji su potpuno, nigde ih nema, a vrlo su high-tech i dalje tu ima fantastičnih ljudi koji na tome rade. Tako je, pa u principu da, znači imaš mašinstvo, imaš elektrotehniku koja se posle granala na dve grane, imaš mehatronika se tad pojavila isto te 2000, znači oni su kombinovali mašinstvo sa elektronikom, ali tu su dosta su osvajali tih svetskih takmičenja što se tiče pravljenja robota i robotike generalno. Građevinski fakultet je u okviru toga, arhitektura, grid se pojavio, to je grafičko inženjerstvo i dizajn, bilo je industrijsko inženjerstvo i menadžment, tako da u okviru FTN-a mislim da postoji 10 faktički vertikala, odnosno fakulteta koji su različiti, koji su pod tog jednom kapom samog Fakulteta tehničkih nauka. I generalno je dosta tu se ulagalo i u same studente i u te neke vežbe i vodili smo nas po raznim fabrikama da vidimo... Nam recimo da su i sjajne laboratorije. Tako je. Zavisi opet koji je bio, recimo imali su za IT je uvek recimo bilo ok, ali recimo pošto ja bio na proizvodnom mašinstvu, na primjer, mi smo imali isto te CNC mašine i sve ostalo koje su tada, mislim da je FTN imao jednu od, možda sad lupiću u Vojvodini, jedinu koja je bila tad kupljena, ne znam odakle i donešena, i onda smo tu učili kao programiranje na CNC mašinama i ostalo. Tako da da, imali su i to se godinama samo na neki način gradilo, ali je jako bitno što stvarno, bar ja nisam osetio, niti sam kroz neku priču drugih, znači ti sa tim asistentima i s tim profesori, recimo mene su cenili zbog tog nekog mog znanja i predznanja iz IT-a i onda 100 puta smo mi koji smo nešto znali pomagali njima, oni namo jedno kao bilo, ajde kao da spojimo teorijsko znanje sa nekim praktičnim znanjima i da napravimo da omogućimo nekim drugim generacijama da mogu lakše da izračunaju, ne znam, neke stvari, tako da smo to, uvek je ono tu dosta ulagano u taj neki research i ostalo. Tako da imali su stvarno sjajan kadar koji je i dalje tu, ono, meni sad dosta prijatelja su postali tu profesori, asistenti, doktorirali su tu i sad način na koji vidim šta rade, ono, nisu nekako ostali samo u teoriji, nego su uvek nekako bili kroz praktične primere, kroz taj R&D, kroz druge projekte razne i onda je tu dosta rađeno na tom nekom segmentu. Ja se recimo sećam jedan samo primer, pre, pa sad ima sigurno 7-8 godina, je možda i 10. Bio TEDx u Novom Sadu i ekipa koja organizuje TEDx Novi Sad je najozbiljnija u zemlji i zaista to rade fantastično. Veliki pozdrav za Ivanu i Dejana, stvarno rade sjajne stvari. I sećam se da je bio neko od profesora sa FTN-a i predstavljao je laboratoriju koja se bavi audio, odnosno tekstu speech engine-om za srpski, koji je tad su oni nama demonstrirali kako to otprilike funkcioniš, u međuvremenu još unapređeni, ne znam, danas se koristi na sajtu vlade i koje gde još, ali i tada je to bilo meni potpuno neverovatno da je neko uspeo sa svim specifičnostima našeg jezika koje su vrlo zahtevne i nijedan algoritam koji postoji ne može da to radi na pravi način. Su oni razvili celu priču da je to tada zvučalo toliko dobro i prirodno, a i danas zvuči sjajno. Samo se sećam, to mi je bilo fascinantno kad je pušten sajt vlade i kad taj engine isprocesira sav tekst, nisu mogli da izbjegnu to da ima novosadski naglas. To je onako moment kad čitaš sajt vlade i čita ga kao onaj dnevnik u 5 popodne što je bilo studiju Novi Sad. Oni su u pravu, čak mislim je to bilo pre možda 10, znači vidi, oni su to razvijali jako dugi niz godina, znači kad kažem jako dugo, vjerojatno između 5 i 10 godina. I ja mislim da to jeste nastao kao od projekata na Fortune, zato što u jednom momentu, tokom negde mog školovanja, ja sam kao tražio te neke IT projektiće koje su mogli da kao se tu proisteknu i onda je postojala takozvana famozna medija. Mislim, tu su Ilija i Gođa iz Aktiv Collaba, oni su bili deo toga, Dekiran i Savljić koji je sad u Nemačkoj, znaš, ono, cela ta ekipa, koji su momci dan danas uspešni ili imaju svoje privatne firme ili rade za Fortune 500 kompanije, ono, mislim, i najbolji su u svojim oblastima i ta ekipa je baš bila onako core FTN što se tiče nekih inovacija i sve. Mislim da i dan danas, sad nisam dugo otišao na FTN sajt, ali otprilike na celom back office-u i sve, prilike, moguće da sad već nešto promenio, vidi, to je prošlo, znači skoro 20 godina, ali da je to sve na njima. I taj je jedan od projekata koji je bio takođe, ja sećam se, ja čak nešto bio aplicirao tu, ali znam da je ono, to je baš tražilo neki hardcore inženjere sa algoritmima, sa, ne znam, prepoznavanje ovog onog i na kraju iskreno ne znam kako se taj projekat završio skroz, ali znam da je da, baš sve kao što si opisao, da su oni momci radili i razvijali i da je tu baš bio ceo tim koji je bio uključen na taj projekat je bio onako poprilično jak. Ali da, tu si mogu da očekuješ od FTN i od tog medije koja je postojala u to vreme i od svega, stvarno stvari koje su se razvijali su bile daleko iznad onoga što je očekivano na fakultetu. I u Beogradu si imao, ne znam, na tehničkom fakultetu je bila ta neka Linux zajednica koja je bila jako ozbiljna, oni su održavali servere i akademsku mrežu i tako dalje i odatle isto iznikao veliki broj nekih ljudi, ali mi se nekako, kvalitetnih naravno, ali mi se nekako čini da ta energija koju je imao i ima i dalje FTN i donekle elektronski fakultet u Nišu, odnosno elektronski fakultet u Nišu, da je to, ne znam zašto, nekako mnogo iskrenije, mnogo bliže, mnogo aktivnije, kao da je tim ljudima mnogo više bilo stalo do svega toga. Možda zato što nisu, ne znam, na prvu loptu toliko vidljivi, možda. Možda je to neko malo takmičenje između fakulteta i sve, ali i sad, recimo, skoro je bila neka konferencija gde su ljudi sa elektronskog fakulteta u Nišu došli i prezentovali način na koji su oni rešili nešto oko svoje interne mreže i sličnih stvari sa vrlo nekim skromnim resursima i to je potpuno you are blown away kad čuješ šta su ljudi zapravo uradili. I nekako mi se čini da kada bi toga naravno bilo više na našim fakultetima, da bi to bilo mnogo, mnogo bolje za te ljude koji sa njih izlaze i da bi onda možda manje ljudi odustajalo. Jer kod nas kad pričamo o tome, znači ja sam faks upisao u 27. privatni fakultet, u principu smatrao sam da možda nije loše da to uradim i program je bio takav da je to meni bilo prilično interesantno, da sam gomilu stvari već učio samostalno jer mi je trebalo za posao i kao relativno lako sam prošao veći deo, nisam diplomirao još, obećao, napisat ću diplomski, ali kao relativno lako sam prošao kroz to i samo to neko zvanje koje inženjerski menadžment daje kao smer mi je super jer je to nešto između menadžmenta i inženjeringa, neka spona tu koja mislim da jako često nedostaje. Ali nekako kad pričaš o ETF-u, PMF-u, mašincu, ono što kažemo pravim inženjerskim fakultetima, prva stvar koju ti svi kažu da je jezivo teško. A nisam siguran da je baš to point. Da to treba da bude toliko teško da, kao ljudi koji završe ETF u Beogradu i koji ne završe, imaju da traume. Znači, ti pričaš sa njim pola sata, ti znaš da je on studirao ETF, čovjek ima traumu. I dobrim delom zbog toga što ima tu traumu, nikad se neće možda baviti nekim od tih stvari, jer je proživeo izuzetno težak period polaganja nekih ispita koji, mislim, suštinski 50 godina kasnije više možda i nisu toliko bitni. Taj neki miks koji možda FTN daje, mi se nekako čini, znaš, on kao uzeo je najbolje od privatnog i državnog fakulteta, iako je državni, i napravio je od toga dobru priču. Pa daću ti sad jedan od poslednjih primjera, ja mislim da je to pre, pa sigurno možda ima više od godinu, znači možda i 2 godine, znači FTN je napravio prvi blockchain smer u Evropi. Znači, na državnom fakultetu ti imaš smer za blockchain tehnologiju koja je napravljena, koja u Evropi ne postoji. Znači, stalno se pratio taj korak s vremenom. Znaš kako, ja mislim da opet na neki način kad dođe ta smena generacija, verovatno sad u tom nekom kadru ljudi koji predaju i kada dođe možda neke naše generacije da budu asistenti i profesori i koji su ispratili u potpunosti trendove, vrlo su voljni da to primjene zapravo i u nekim praktičnim predavanjima, ne znam, Đorđe Ćelić koji je direktor poslovnog kuvatora, ja znam način, ja znam koliko on čovjek radi na samom sebi, na privatno vreme da sebe unapredi, ne znam, oko, ne znam, generalno marketinga i svega, i on to sve prenosi kasnije na decu u okviru fakulteta. Tako da, i s druge strane, opet i u toj mediji tada kad je vladala atmosfera, ti ko na košarkaškom terenu, tačno znaš koji je igrač gde i znaš koji ćeš akciju otprilike da odigraš. I postignuto je to da su svi ti ljudi, svi smo se mi družili zajedno. Razumeš, znači i van toga, znači spojalo vas je jedno interesovanje i ljubav ka nečemu, da je to bila ljubav ka IT-u. I onda pored toga smo išli zajedno i na pljeskavicu, i na basket, i druženje, i u kafanu, i ovamo, i onamo. I tu ti se u stvari stvarala baš ta energija, kao što kažeš, između tih ljudi, između svih tih članova nekog određenog tima ili departmana ili određenih stvari. Tako da ima, i s druge strane, opet ja mislim da je tu dosta, ajde, Novi Sad je manji grad od Beograda, i mogući da na neki način je i to malo uticalo onako da, mada FTN kao FTN nije mali, ali on je možda i najveći, ja mislim, konkretno sad i fakultet po broju studenta i po svemu, možda čak i u Srbiji, ali drugačije, znaš, dosta je tu ljudi bilo koji su došli i sa strana, znaš. Ti tu pod jednom kapom imaš nešto što je podeljeno na drugim mestima na više fakulteta, ali čini se da je to dosta dobra integracija. E sad, pomenuo si Novi Sad, što, mislim, logično ako pričamo o FTN-u da se pomene, ali Novi Sad je isto fenomen. Novi Sad je isto fenomen, iako možda nepravedno zapostavljen, jer su većina medija koji bi mogli o tome da pišu u Beogradu, pa je to možda nevidljivo, a sa druge strane, to što smo pomenjali više puta u prethodnim podcastima, da ti imaš neki ljude koji rade neke neverovatne stvari i ćute o svemu tome, jer za svaki slučaj. Novi Sad je neverovatan što se toga tiče. Kao neko ko je onako prilično dobar izdanak startup scene u Novom Sadu, i ne samo startup scene, nego svega ostalo, daj nam neki pregled landscape-a, šta zapravo sve postoji u Novom Sadu. Pa da, poprilično je, mislim, to je, ajde, mi smo malo pričali o tome i privatno pre ovoga, to kažem, uvek Beograd na neki način je uvek je živeo u jednoj svoji zatvorenoj školjka je to bilo, i onda, što i ti kažeš, pošto je suviše i velika, onda nekada ljudi međusobno ne komuniciraju. U Novom Sadu je malo drugačija kultura, mi smo, znaš, pravili, ajde, sva ta neka okupljanja između nas, ili igramo basket, 2-3 kompanije sastanu se, startupa, kako ga nazovem, pa pikamo basket i sve ostalo. Imali smo, Novi Sad zadnjih x godina je generalno jedan od, ajde da ne kažem da je najbolji pa da me posle neko proziva, ali možda i jeste, znači najjači IT centar na celom Balkanu, znači ne pričam sad samo u Srbiju. Imaš sjajne primere, to ti Trilateral, znamo, oni su sjajni momci, stvarno ono šta rade, to je ravno, ne znam, naučnoj fantastici. Postoji razlog zašto su kupljeni, od strane koga su kupljeni i za koliko su kupljeni. Ne znam, imamo recimo poprilično razvijenu i tu kao gaming industriju za igrice, recimo tu ima dosta tih manjih kompanija koje, mislim, nisu manje u stvari, to su sad veće, ne znam, Apex, Mirku koji je sad postao taj PlayerX od strane isto Rusa, zatim ne znam tu je Madhead Games, ne znam ovih drugih nekih, Aktiv Collab ti tu također, znaš ti u stvari imaš u različitim vertikalama stvarno sjajne primere kompanija koje su otišle van tog nekog outsourcinga, ne nude više svoje usluge drugima, nego imaju bukvalno svoje proizvode koji su izračito nenadov, ne znam, Clockify i tako dalje, znaš, ono i stvarno ljudi, ono što kažeš, kako pričam, imena dolazi, a ti sad kad bi stavio, pazi, to su ti zaista ozbiljne kompanije na svetskim nivoima koji igraju ono sa protiv najvećih konkurenata. Tako da... Rekli si mi kad smo pričali, nešto tipa 700-800 kompanija ima. Ma više ima, ja mislim, znaš šta, imaš jako puno nekih manjih timova koji rade po nekim zatvorenim stanovima koji ono, ni ne znaš da postoji, znaš, oni samo jednom kao osvane neki proizvod, ono, znaš, zatvorili smo se, tu radimo i ono kao, ej, čao, tu smo, ono, ima, ne znam, ima opet dosta kompanija koje se bave nekom delatnošću kao i moj Bridgewater Labs ili No Solutions, kako god da ga nazovemo, koje se bave outsourcingom, onda imaju, ja sam dosta spin-offovao neke stvari pa sam napravio te kao posebne startup neke proizvode i svega toga, ali poenta je da, znaš, ono, cilj je imati neki svoj proizvod, nije cilj ono ceo život prodavati, naplaćuješ na satnicu, man day, man hour, da, i prodaješ kao i ono, baviš se na kraju dana nekom trgovinom. Mislim, ja mogu da ti dam nekoliko sjajnih primjera, bukvalno iz prakse. Mi smo radili jedan od poslednjih projekata koga smo razvijali, je bila onako poprilično interesantna aplikacija koja je omogućavala ljudima koje se bave, da kažem, nekim popravkama na terenu, da su to vodoinstalacije, elektroinstalacije i tako dalje, peći, ruteri, modemi, uopšte nebitno. Omogućavala im je da gledaju kroz kameru korisnika i da mu kažu sa neke strane kombinacija augmented reality da oni na računaru zaokruže i klikni ovo dugme i tako ćeš resetovati router i to će ti proraditi. I sad ja ono uvek šta hoću joj kažem i koji je neki moj cilj da napravimo taj neki koju vrednost mi donosimo našim klijentima. I sada ako ti naplatiš za proizvod 100 novaca i onda se pojavi kompanija koja vidi vrednost u tome, koja od naše klijenta hoće odmah da im ponudi 3 miliona novaca, kupe i kažu ne, mi mislimo vredimo 10 miliona, a ti si ga napravio recimo za par meseci sa par ljudi, ti skapiraš da ti imaš apsolutno puno znanje da ti možeš jedan proizvod plasiraš ozbiljno tržište. E sada, ono što smatram da generalno nedostaje u Srbiji, to je više ta neka, ne postoji ni fakultet za preduzetnika, znači to je više neka životna škola, da se ne lažemo, dijagnoza pa... Verovatno, da, i onda sve ostalo, da, ali mislim da nedostaje da mi imamo sjajne inženjere, da imamo sjajne umove, što bi rekli, i da možemo napravimo bilo šta na ovom svetu, a opet sa druge strane ne znamo kako to da plasiramo na globalno tržište, ne znamo kako da imamo taj više preduzetnički duh i na kraju dana, znaš, dosta tu ljudi uđe u taj neki infinite loop i onda ne znam kako da iz njega izađe. Što se mene negdje čini, i razgovarao sam sa dosta ljudi na tu temu, ono, tim kafama, pivima, posle i to u prethodnih nekoliko godina, da nama fale ljudi koji su nešto što se de facto zove product manager danas, odnosno ljudi koji mogu da se postaraju, ne rade ništa konkretno, pojedinačno i tako dalje, ali koji mogu da se postaraju da nešto što je dobra ideja, koja je realizovana i postoji proof of concept, se uobliči u konačan proizvod koji može da se marketira dalje. I sad kad razmišljaš ono nazad i analiziraš stvari, ti negdje skapiraš da je toga falilo prethodnih 100 godina. Da smo mi uvijek imali neke stvari koje, mislim, onako, Jugo je proof of concept, Jugo nije auto. Jer postoji toliko problema koji u realnoj eksploataciji, kao to je beta, Jugo je večna beta, ne znam, gomila nekih ono uređaja koji su tu bili, koji su negdje obeležili svima nama detinjstvo, tih nekih lokalnih, kao neki su bili sjajni, ali dosta njih je bilo takvo da je, vidiš da je nedovršeno, nije isto ako uzmeš sloboda usisivač i Siemens usisivač, sloboda usisivač kada upališ kao da poleće raketa i ne usisava. Ali izgleda na određeni način, ja i dan danas kad ga vidim, meni je toplo oko srca jer sam ja odrastao uz to, ali kao, viš da mu nešto fali, ono kao, nekoga nije uobličio do kraja, ali nema veze, to je bilo vreme u kome se to proda, jer kao to je i to se proda. Ali više nije takvo vreme da možeš sa nedovršenim stvarima da praviš priču. Ti možeš sa nedovršenim stvarima da testiraš nešto i to i jeste negde poenta svih ono MVP, Lean i svega ostalog, da ti sad ne potrošiš 100 godina razvoja da bi testirao nešto što nikome ne treba, nego da shvatiš odmah da li to nekome treba ili ne. Ali kao da fali to nešto da onako ovo staviš u sve što treba i staviš gde treba i pružiš ljudima adekvatan support i sve što uz to ide i odrediš cenu koja je odgovara, kao ljudi kod nas ne umeju, ljudi koji se bave, bilo ne mora startup da bude, ono, džem praviš. Ja se sećam priče jednog mučenika, poznanika koji je kao napravio to i sad on je odredio cenu i odredio je cenu na osnovu troška sirovine i ništa drugo nije uračunao. I kao, prodao sam 500 tegli džema i u minusu sam 250 evra. Kao, kako je to moguće? Pa jesi uračunao to? Pa nisam, kao šta, sada računam, sad ne znam, struju, vreme, gorivo. Pa ne, kako možda ne, pa nisam razmišljao o tome. I onda kao, to su sve neka znanja koja bi u suštini neki takav smer, možda baš i ovo što sam ja studirao i to sam možda nekom nadgradnjom, moglo da bude nešto što će zapravo da omogući da se te stvari uobliče. Ali hoću da te pitam da li misliš, jer moj utisak jeste da je to vrlo značajno, da je dobro proći outsourcing i raditi outsourcing neko vreme i napraviti neke pare u outsourcingu, jer to je najlakše i najbrže i tako dalje. Da vidiš šta zapravo možeš da razviješ, kao što si i ti rekao. Da naučiš sve ono što ne bi mogao da naučiš možda na sopstvenom primjeru, da naučiš na skali koja je mnogo veća nego što bi bio nešto što ti počinješ od nule i da onda je trenutak da probaš nešto tako. Pa da se vratim prvo na jugo i na neku betu i sve ostalo, znaš, to da se uvek setim onog vica kada kaže, ali mislim nije to vic, to je verovatno realnost surova, kada kaže kako da napraviš, kako da testiraš da li jugo dobro diktuje. Kaže, staviš mačku u jugu i staviš mačku u Mercedesa i sad posle 24 sata ako je mačka umrla u Mercedesu, znači da dobro diktuje. Kaže, ako je mačka još u jugu, znači da je dobro, ako nije pobegla. Bukvalno. To ti je to. Pa vidi, ja bih se opet malo vratio u prošlost, jer baš to što si rekao, napravio je, prodao je 500 tegli džema i u minusu je 250 evra, ja sam se tu uvek svađao s ćalatom i mislim, danas zezamo sa tim kad kaže kao ono, to ima neku vrednost, znaš, ja kad sam prodao te sličice u 7., 6., 7., 8. razredu osnovne škole, znaš, sad vidi, to meni nije koštalo ništa, jer Ćale je plaćao toner, Ćale je plaćao muflom samolepljivi papir, jel, to što sam ja uradio, isprintao i prodao, taj lova je otišla meni u džep, znaš, i sad ja nemam troškove nikakve struje, papira, meni je odlično, znaš, i onda Ćale kao, znaš, ne možeš tako razmišljati, znaš, kada praviš cenu nečega moraš uračunati sve to. Imaš cenu tonera, imaš cenu papira, imaš cenu tvog rada, koliko si potrošio san, imaš taj klipart iz Corel Drawa koga smo platili ne znam koliko kao sastavni deo. Pa ne znam, imaš cenu struje i tako dalje. I onda on kad je, znaš, meni razložio kao to sve u neke proste činioce i napravio kompletan presek stanja. Da, otprilike, da, jer taj poprilično inkjet štampač je bio skup tada kao i toner. I onda, znaš, ja njemu kažem da, ali ja gledam iz svog ugla, to što si ti platio, to je tvoj trošak, znaš, nije moj, da, znaš, ono, hoćeš da mi zabraniš neko koristi, ono, kao neću, ali, znaš, i onda je on tu onako dosta radio sa mnom u smislu kako jeste i onda, znaš, sad kad ja radim kvantifikaciju stvari, ja, ono, računam apsolutno, znaš, ono, i što ne treba da se računa verovatno, ali uvek, ono, imaš i taj neki overheads, kako ga mi zovemo u celom poslovanju, ali te to jednostavno nauči praksa kad budeš 250 evra posle 500 tegli u minusu ili jel ako ti moraš iz svog džepa da... Pazi, to nije mnogo, to je pola evra po tegli, nije strašno. Slažem se, ali je minus, da. Ali što više radiš, to je veći minus, linearno je dosta. Dobro, dok nije eksponencijalno. Ali tu je taj neki moment koji ja mislim da si u potpunosti u pravu jeste da moramo da radimo. Sad, konkretno, taj isto postoji taj industrijsko inženjerstvo i menadžment smer na FTN-u. Ja znam da oni se tu bave izradom i biznis planova i da pokušavaju da naprave taj P&L dokument. Znači ono da, mislim i organizovali su tamo i oni se ponosao te Google startup vikende i ostalo gde je uglavnom bio fokus kako od prezentacije ideje finalne do toga šta je bitno prikazati, u tom nekom biznis planu moraš da imaš kompletan sled troškova i ne znam investicija, zašto ćeš da je potrošiš i tako dalje. I to je baš taj neki segment na koga ljudi, možda da kažem, više početi. Nije to sad ono kao neki rocket science da ti ne možeš to da naučiš i da skapiraš. Mislim, svi znamo šta su nam ulazni troškovi, šta su nam izlazni troškovi, to je to. Ali jako je bitan segment u nekom daljem poslovanju, kada je sad, eto, ja sam naučio na lakši način, znaš, jer nisam ja plaćao toner i papir i amortizaciju, da to je uvijek bilo kao amortizacija štampača, znaš, kaj mi kao šta je amortizacija štampača, znaš, kao moramo kupiti novi kad se znaš, kao to računa i onda, znaš, kada napraviš taj neki presek, jednostavno dolaziš do tih nekih finalnih stvari, finalnih troškova i onda možeš da ganjaš i juriš potencijalnu investiciju. Sad osvrt na taj neki outsourcing, smatram da nama su recimo dolazili programeri koji su radili u nekim startupima, koji su se zabavili tu 3, 4, 5 godina i sad pre toga imao nekog par godina iskustva i sad on tebi dođe kao neki senior. I onda mi sad kad krenemo da pričamo, na primjer, sa njima, mi skapiramo da ok, on po broju godina jeste senior, radio je, da, super. On je stariji čovek. Da, stariji čovek, ali ljudi su onako... U tim startupima nisu bili all-around playeri, znači uvijek su, sad zavisnosti naravno od firme do firme, znači uvijek su ono bili fokusirani na stvari, ja samo radim backend i nemoj mi davati, ne znam, da to povezujem sa frontendom, ono, i samo radim PHP i ništa me drugo ne znam, samo ću pišem API, ono, i ti, i ono, na kraju dana ti skapiraš, ok, i ono ti kreneš, pa jesi radio s ovim, jesi radio s ovim, ne, kao, to nije moj posao, znaš, i onda smo mi u stvari skapirali da, nije što hvalim svoje ljude, ali stvarno bili smo prinuđeni da moramo da radimo sve i da od nečije ideje donesemo visoko kvalitetan proizvod. I u našem portfoliju su od malih startup kompanija do Fortune 500 kompanija. Mi smo radili neke projekte koji su bili za Pfizer, za NASA, za, znaš, ono, i sad kad ti kao to se radi u Novom Sadu, znaš, ono, radi se kao neki subkontraktor nekog drugoga, ali poenta je cela priča, si ti tu onako sklopio kompletan jedan proces, kako sa tehnološke strane, tako sa neke biznis strane, tako si prošao sa tim klijentima izazove s kojima su se oni susretali, na taj način si ti mogao tu jako puno da sagledaš gde su oni pogrešili, jer ti to gledaš iz neke totalno ptiče perspektive, gde oni rade i šta greše i tako dalje. Onda ti u jednom momentu, što kaže, kada sazriš kao ekipa, kada sazriš kao kompanija, ti si spreman da bilo koji proizvod egzekutuješ na ovom svetu, bar što se tiče čak i biznis dela, čak i, jer i moji programeri, ono, ja sam stalno s njim od nultog dana radim, znači sve što pravim mora biti reusable da ga koristim na drugim projektima. I druga stvar je bila ta da moraju da uključe taj biznis mindset kada ono što programiraju, znači da nisi ono... Izvođač radova. Tako je, što mi to u IT svetu zovemo code monkey, nego je ono, znači moraš da uključiš svoj mozak inženjerski, ali u isto vreme i biznis deo mindseta. I tu smo da te podržimo ako, ok, ne može svaka osoba da ima to. Ali onda, znaš, onda sam otprilike ja najgori tester u firmi, znaš, onda kada dođem i kao a šta ovo, onda jer gledaš s jedne strane iz ugla korisnika, kako se ponaša UI, UX i sve ostalo, s druge strane gledaš na nivou performansi ukoliko ćeš da dobijaš neke high traffic i ostalo, i onda s treće strane gledaš, a kako to prodati posle, znaš, i onda tu stvari hvališ, i onda se opet i to dalje sve radi kvantifikacijom, analizom i tako dalje. Ali ja verujem u ono što je moja specijalnost i što ja u stvari mislim na neki način da doprinosim i što radim. Ja gađam samo mikroniše i tu pronalazim ono, i tu što se tiče određivanja cene, sam onako bezobrazno skup. Ja sam, možda znaš za onaj moj startup Team Street, pazi, ja sam našao mikronišu cleaning ladies i u Americi konkretno, gde sam našao je to tržište vredno, ne znam koliko milijardi, ja sam rekao, ok, ajde da prodajemo WordPress teme za čistačice. I kao koja će cena biti, ja sam donao da to bude $450 po WordPress temi. Znači, koja je inače na Team Forestu bila $40 do $60 se kupi. Kao zašto 10 puta skuplje? Kao zato što neću primam email support ticket i da ja onda još kao nekog podržim. I onda još cena po satu za ovo, instalacija $100 i ti nakarikaš tu $500 do $1000 nekom podigneš neki website koga si napravio i zadnjih 5 godina mi smo ono eksplodirali, na primjer, sa tim. Znači, uopšte nije nekada stvar u ceni, nekad kad si bezobrazno skupi, možda u stvari bolje, jer onda ljudi se, ono... Mislim, tu postoji taj moment, često kad pričamo sa ljudima koji imaju neke male biznise, obično ono okruženje vrši pritisak na tebe i ono kad ti majka kaže nemoj sine, molim te da otvaraš novi biznis i tako dalje. Ali ima taj moment kao, pa dobro, kome to treba? Ajmo, obronimo pitanje. koliko toga ti možda da proizvediš? Pa mogu 100 godišnje. Brate, za 100 možeš da nađeš kupce. Za 5 miliona ne možeš da nađeš kupce. I možda to nikad neće da poraste i možda će da bude, ali ne znam, ono, Istok Radovanov koji nam je bio gost, kad su oni pravili drvene naočare, kao koliko možeš da ih napraviš? Pa ne znam, mogu napravim 200 mesečno. Pa brate, prodaćeš 200 mesečno. Bolji si od konkurencije, nešto si povoljniji od konkurencije, dakle možeš da uložiš ozbiljnije u marketing, prodaćeš. Nije nešto što možeš da prodaš 5 miliona komada, ali nije nešto što možeš da napraviš 5 miliona komada. Tako isto i ovde. Da, možeš da praviš, da imaš najpopularniju WordPress temu na svetu koja ima 200.000 kupovina ili pola miliona kupovina po $20, ali to onda znači da imaš i pola miliona ljudi koji te non stop pitaju nešto. E, to je, ja sam hteo bukvalno obrnem. Da, mislim, sećam se recimo jednog mnogo dobrog primjera, ja volim Amazon najviše na svetu, ja mislim da je Amazon najdivnija firma na svetu, ja ih obožavam, jer svaki put kad imam problem, oni to reše. I reše tako da ja budem zadovoljan, što meni uopšte nije jasno kako je to moguće, ali to sve bude savršeno, ja klik, klik, klik i sve je super i ja izađem srećen. Za razliku od većine ostalih. Sjećam se, mislim da sam možda čak i pominjao taj primjer, ako nisam, nema veze, tim bolje, kad je Google izbacio Nexus svoj prvi. I kao ti kupuješ telefon, on nije bio preskup, bio je stvarno super i ljudi su godinama taj telefon nosili, quality of build, sve, odlično. Support, kakav support? Imate mail, možete pišete na mail. Šta, daću $500 za telefon i pišem na mail, pa ti kad se setiš da mi odgovoriš. Na telefon, jel ima nešto? Ne, mail imate. Ne može. A i ako imaš taj mail i ne dobiješ odgovor u roku od sat vremena, ti si se već iznervirao i uzeo si drugi telefon. Mislim, nisi, ali si nezadovoljan. I već si ih napljuvao po svim mrežama i ostalo. Sve jasno. Ali oni ne umeju to da rade. Oni to nikad nisu umeli da rade. Oni su napravili nešto što je ekstremno masovno korišćeno, ali nema supporta. A oni ljudi koji koriste plaćeno, oni imaju support, ali to je sad mnogo manji broj ljudi, pa to nekako može. Sad praviš nešto što je jako masovno, telefon je nešto što se prodaje u milionima primjeraka. Svaki 10. će imati problem da se poveže na nešto i treba da pita. I sad ako će da se za svaku sitnicu da piše mail i da čeka odgovor satima, bit će konstantno nezadovoljan. Vrlo je važno da imaš adekvatan support, a to je nekad mnogo veći posao nego što je napraviti sam projekt. Pa dobro, mu verovatno znaš onu priču za Paypal kada su krenuli da rade, oni su ono što kaže let it burn, neke vatre moraju da gore, znaš, dok ne dođe vreme da se ugase. Paypal u jednom momentu nije imao uopšte customer support centar, oni su čak imali neki broj telefona koji je otprilike bio iznajmljen, koga su na kraju rešili tako što su podigli slušalicu i što im se niko nije više javljao, jer ljudi su ono zbog nezadovoljstvom customer supporta u stvari, ono, i jedan je lik došao na vrata, našao im je adresu gde su bili registrovani i došao na vrata i kao ima taj problem, ne odgovarate na mailove, ne javljate se na telefone, zaposleni u okviru Paypala koristili svoje mobilne telefone, bukvalno dodaju da mogu da rade dnevne operacije, jer su im se fiksni telefoni bili ono upalili i bile su slušalice podignute. Dok nisu rejzovali novu rundu investicije i tad su, ne znam, u Nevadi su negde otvorili call centar, zaposlili 200 plus ljudi i rešili s problem u jednom danu. Tako da, customer support uvek ti jeste, taj satisfaction ti jeste bitan, jer na kraju dana, pa vidi, mi nismo imali sajt otprilike do pre 3 godine, na primjer, nemoj me držati za reči, jer mi smo ono sve bili word to mouth, znači ono reklama od usta do usta zadovoljnih nekih klijenata i ono, i krojač ide u iscepanim košuljama i nemaš vremena da nešto napraviš za sebe, znaš, to koliko god je dobro, toliko i nije dobro s jedne strane, ali kada mora ti uvek klient biti na prvom mjestu, naravno ima ih svakakvih, ima ih apsolutno raznih, to je ono da neke samo zapališ i ono kao da, i to je ono na primjer što mene u poslednjih godinu dana, na primjer možda malo jače, onako poprilično je počelo da frustrira, znaš, jer vidim koliko vrednost donosimo drugima, a sa druge strane onda neko misli da te je za njegov novac kupio za vijek i vijekova i onda ti se stalno nalaziš i teško se iskuprcaš iz toga i ono kao hoćeš svoj proizvod za koga moraš da imaš ili dobra sredstva da možeš da uložiš i tako dalje. Konkretno s Team Streetom sam ja imao taj problem, mi smo prodavali na Team Forestu HTML template-e i znaš, na $15 HTML template koji mi je bio featureovan, meni kupi 500 ljudi i onda niko od njih ne zna ni da ga pokači na serveru, ja dobijem 500 e-mailova u roku od ono, 7 dana i onda dok mi odgovorimo na to i ti na kraju skapiraš isto kad izračunaš da si u minusu, u debelom, dok si potrošio svoje vreme i izračunao platu ljudi i sve da odgovoriš, a nisam ništa novo uradio i napravio. Koliko da je u pitanju digitalni proizvod, što bi rekli, lako skalabilan. I jednom ga napraviš, možda ga prodaš 1.000.000 puta. Tad sam ja doneo odluku da ću u stvari sa cenom da filtriram, da povećam svoj prihod, da mi rashod ostane manje više isti i da faktički naplaćujem ono sve i da bolje mi ja prodam 1000 templeta po $450 pa da imam 1000 klijenata nego prodam 5000 po $15 pa nemam ništa. I kada ideš, kada digneš cenu, možeš i da daš bolji proizvod, možeš i da daš bolji support, možeš i da... Mislim, iscimaćeš svako korisnika koji ti je ostavio $450, korisnik koji ti je ostavio $30. Mada ti budem iskren, više sam se iscimao koji su ostali $15. Možda su uvijek tako mikronišno, da, ali ovi su bili ono uvijek nekako zahvalni, baš smo ono visoko ocenjeni sa customer supportom. Trudili smo se, znaš, kada pokrivaš Australiju, Evropu i Ameriku, ti si možda radiš 24/7 i onda smo uvijek ono ljudima davali automatski odgovor, mi smo primili vaš zahtev, u roku od 24 sata će vam odgovoriti na mail i to je uglavnom u praksi bilo u roku od 6 do 12 sati, na primjer, su oni dobili čak već rešenje problema. I to je ono što je u stvari, taj customer support, ja mislim da nam je i doneo mnogo više čak i novih partnerstava u mojim nekim drugim startupima, gde sam upoznao ljude, sprijateljio se s njima, ono kao, jel vi radite nešto drugo, ja sam ženio, otvorio cleaning biznis, kao ovo je bilo za njen sajt, ajmo sad ti ja radimo nešto drugo. Tako da i tih situacija je bilo onda kada si ljubazan, ali mislim da te stvari sve nosimo sa kućnog praga i ono šta ti je porodica usadila od kad si bio mali. I ako tu neku ljubaznost i tu neku profesionalnost pomešaš u kombina i to neko znanje koje imaš, pomešaš i ispuniš njihove zahteve. Pazi, mi smo dobijali stvarno neke ono, ja imam nekoliko tih screenshotova ono gde su ljudi ono kao, ne znam. Pazi, mi smo na kraju dana kad si podvuče sa tim temama, ja kad sam krenuo pravim neku statistiku, mi smo ljudima pomogli da naprave $100 miliona svi naši klijenti u nekom revenju koga su imali. Na nekim našim temom $450, koji su ljudi dan-dano zahvalni, ono, piše ti šta ima novo, samo se javim, ono. Znaš, to ti je u stvari ta neka dodatna vrednost kada ti nekome daš da je on porodični biznis, da ga je ono, znaš, uspio oporiti. Rešiš mu problem, da mu stvarno rešiš problem. Nije zamaskiraš da je problem rešen, nego stvarno mu rešiš problem. Pa to je glavni problem, znaš, zato što većina ljudi koji razvijaju neke startupe, oni, ja mislim da oni ne urade taj domaći zadatak, većina ljudi, naravno ne svi, ne urade taj domaći zadatak, znaš, jer problem nije problem, možda je problem meni, a nije tebi, onda niko ne uradi, ne uspostavi se sa mnom kao personom i ne vidi šta su problemi, šta nisu i ne uradi dobar market research i ne uradi dobro istraživanje celog nekog tržišta, vidi da li je to zapravo problem ili nije. Ili je to samo, eto, meni neka poteškoća i još 5 drugih ljudi. I ko uradi to i ko ode u mikroniš i ko ode na nerazvijena područja, taj će napraviti milijarde i to je po meni ono što bi ljudi trebali dosta raditi. Jer ti imaš sad dosta stvari koje su se digitalizovali, a na neki način su analogni proizvodi, šta god da je to, znaš, jer tebi sada informacijone tehnologije i tehnologije generalno ulaze u svaku poru poslovanja bilo kog offline biznisa, što ga ja zovem offline biznis, jel? Tako da nebitno da li se baviš nekom industrijom hrane ili se baviš nekim logističkim kompanijama, znači tebi je software sastavni deo svega. Nemaš više da budeš taksista ako ne znaš da koristiš tablet, a i sve ostalo. Tako je, tako da i to je ono, ja mislim sad i ova situacija koja nas je potrefila sa tom pandemijom, koronom i sve, opet se pokazalo da je taj IT sektor opet najviše ispljuda se na njihovim rješenjima. Eto ti, moja pijaca i ne znam sve neke druge, ono koliko su ljudi naručivali, ta online dostava i tako dalje, koristeći kurirske službe putem mobilnih aplikacija i svega, znaš, jedno čak ono što je mene fasciniralo, kako su se u stvari stariji ljudi koji su bežali od korišćenja, jel, novih tehnologija, u stvari jako brzo prilagodili, jer su bili prenuđeni na novije tehnologije, znaš. Znaš što je meni fascinantno, znaš što ja mislim da je najvrednije, ono, stvar koja se desila se pandemija i to je strašno i sve što ustoji da je strašno, ali čini mi se da su oni službenici koji su mislili da ne može ništa ako se ne dođe i ne donese pečat i sve ostalo, shvatili da ipak možda može. Nadam se bar da je deo njih shvatio. Pomenuo si neke stvari koje radite, da je jedan deo outsourcing i da ste radili svašta tu nešto zanimljivo, bilo bi lepo da nam kažeš još nešto šta je tu bilo stvarno zanimljivo, a da nije pod nekim NDA-em i tako dalje. Ali bih posebno voleo da pojasniš kako ta priča u kojoj s jedne strane ti imaš nekakav core koji je to, ali ima sada već gomilu tih nodova koji su izdvojeni, dotiču se matične firme i sve ostalo, sad tu već ima svega i svačega i raznih nekih interesantnih stvari, uopšte kao kako je išao tvoj razvojni put kada je došlo vreme, kada si shvatio da aha, dobro, ovo je okej, donosi nekakav novac, prodam za 5, kupio sam za 4, ostane nešto, posebno na mnogo ljudi, ali ne bi ja da pravim sweatshop, ja bi da pravim nešto lepo. Da, pa definitivno ta, znači Bridgewater Labs kao kompanija je core svega, apsolutno, jer tu su ti ono inženjeri koji mogu ti razviju na kraju dana bilo koju ideju ti ja danas ovde smislimo, znaš, i pričam sad sa tehnološke strane, kako ćemo dalje da je prodamo, to ćemo da vidimo. I jednostavno, kada imaš uigranu ekipu, kao i u sportu, kao i svuda, ti možda napraviš bilo šta. E sada, outsourcing je definitivno jedna od neminovnih grana iz jednog prostog razloga što ti on baš to donosi, ti novac, imaš inženjere koje možeš da prodaš platu, one te koštaju x na bruto sat, ti ih prodaš za y i ti napraviš tu neku razliku koju dalje možeš ili da reinvestiraš u neki proizvod, ili možeš da ti bude profit kompanije i tako dalje. Možda je moj glavni problem što sam ja uvijek te neke svoje ciljeve onako poprilično visoko, baš što se tiče poslovanja, znaš, ono kao, nije mi nikad kao bio cilj napravim kao milionsku kompaniju, znaš, ono, to već sad ono kao imaš, znaš, ali kao ni 10 miliona, ni 100 miliona, znači moj cilj je uvijek bio kao da napravim neki unicorn, odnosno da pod tom mojom kao kapom postoje više različitih stvari koje ono vrede, jel, tu famoznu 1 milijardu, znaš, ono, i sad nije to više ni stvar da tebi, treba, mislim, šta ćeš si možda živiš do kraja života sa miliona, ono, ali poenta cele priče je bila što dosta ljudi mene tu osuđuje kao ti si krenuo previše stvari, ti ono, znaš, kao ti tremaš fokus samo na jednu, eventualno dve i ostalo. Ja baš ono, nisam se stvarno, za mene je to samo šum ono u glavi, koga čujem, prihvatim ako mi kaže neko dobar i nastavim dalje svojim putem. Jer na kraju dana nisam ja nego moj tim koji egzekutuje. Nastavim dalje svojih 40. Tako je, da, od prilike. Ali bez tog tima, u stvari taj tim koji stoji iza mene je u stvari taj core mašina koja u stvari sve to pokreće. Ja mogu da budem vizionar, ja mogu da doprinesem na raznim poljima, ali na kraju dana to neko treba da egzekutuje. I način na koji ja to radim je u stvari što pokušavam da se upartnerim na tim projektima sa ljudima koji su bolji od mene u nekim drugim stvarima. Znači, ili je to developer, inženjer, ili je to neko ko je bolji u marketingu, ili neko ko ima određenu bazu podataka korisnika koje ćemo mi da plasiramo neki od tih proizvoda što smo se dogovorili. Ja tu onda izbegavam apsolutno, pa svi moji proizvodi, ja mislim da još nisu uopšte nismo u marketingu ulagali u smislu pravi novac, nego sam se ja uvek vezivao sa neko ko već ima svoje klijente koji lako može da im upselluje nešto što smo mi zajedno napravili. E tu mislim da leži core, jer svi smo mi veliki preduzetnici, da ćemo budemo 100% vlasnici od svega, a bolje budeš 10% vlasnik od nečega nego 100% vlasnik ni od čega. Što bi rekao Svetislav Pešić, bolje veliki komad velike krempite nego mala krempita. Istina. Da, bolje popiti 2 hladna piva nego 1 vruće. Tako da, tu mislim da leži u stvari ta neka moja, prva stvar sve, ja nikad nisam odskakao od tog IT sektora, znači nisam ulazio po nekim drugim vertikalama, u nekim offline biznisima i tako dalje, sad imam neku zamislu, ali da pravim svoje vino i pršut, nemam pojma, ali... Dobro. Ali to je više za moju dušu, znaš, ali ne ono kao... Imamo i mi dušu. Slažem se. Ali što se tiče ovog nekog sektora, znači faktički kroz tu core kompaniju i kroz taj neki core engine su nastale gomila tih nekih drugih stvari. Recimo sad razvijamo isto jedan proizvod, završavamo ga koji je baš bio namenjen, znači to smo pravili hardware plus software za Tesline automobile i to gađamo konkretno u Kanadu, tamo smo osnovali posebnu kompaniju za to, jer smo tu opet skapirali da ima jako veliki broj korisnika koji voze Teslu, a opet postoje neki nedostaci na njihovom softveru koga su delimično rešili sad sa novim update-om. I onda smo mi tu vidjeli priliku opet mikronišu, tačno znaš ljude koji voze Teslu i tačno znaš problem koji ima kad smo radili naše customer research i mi smo onda napravili tu neko parče hardvera i softvera i mobilnih aplikacija koje u stvari njima rešava taj problem. To je recimo jedan interesantan projekat bio onako poprilično Radili smo, ne znam, to što je za nas bilo, to smo skupljali podatke sa nekih satelita, pa smo ih onda dalje obrađivali, pa smo dalje slali te servise da ako tebe zanima da izmeriš, ne znam, kakva će biti temperatura, vlažnost vazduha u radijusu od, znaš, onda ti možeš dobiješ te informacije, jer ti je bitno, na primjer, ako sadiš krušku, da znaš otprilike te informacije kakve jesu. Pravili smo razne stvari o nekim malo, onako, ja to kažem, egzotičnim tehnologijama koje nema veliki broj inženjera ovdje da radi, recimo Golang, ono to smo radili da moramo da ispuštujemo neki big data i da neke obrade podataka milijarderske i ono sve ostalo i to da zahteva određene brzina kako se radi i tako dalje, tako da to je onako od tog nekog outsourcing dela, taj recimo je bio interesantan projekat što smo radili. Na pravom primjeru mogu da ga ispričam, žena koja živi u Saskatchewanu, tamo mi imamo kancelariju u Kalgariju u Saskatchewanu, to je regijna država, ona je imala problem sa peći, tamo pingvini padaju u nesvest, ona je minus 50 stepeni zimi i ženi se pokvarila peći, ona nije mogla da je upali, ona je nazvala call center, taj call center je rekao, ok, gospođo, sad ćete primiti SMS, samo kliknite na link, znači ne mora da je na Play Store, App Store, da skine aplikaciju, registre nalog i tako dalje, kliknite na link i pratite dalje instrukcije. Žena je dobila posle poziva SMS, kliknula je na link, mi smo u nativnom brauzeru na mobilnom telefonu otvorili, pitali samo za dozvolu kamere i ona kaže da i mikrofona i operater je sa druge strane rekao ok gospođo približite ne znam kameru u ovom delu, onom delu i tako dalje, onda on sa druge strane zaokruži mišem šta da strelicu napravi, ona na svom ekranu vidi šta ona treba zapravo da uradi i ona je upalila svoju peći. Pazi, inače bio vikend, bio je petak i ti sad ono... Do ponedeljka. Do ponedeljka, da. I tako da je ona žena upalila svoju peć, resetovala je faktički i bilo je toplo za vikend. Ja kažem, spasio si nekome život u toj situaciji. I onda je u stvari ta kompanija koja je bila u tom customer supportu, oni su odmah kad su videli kako to se u stvari zapravo radi, da žena od 70 plus godina se snalazi bez ikakvog skidanja aplikacije, registrovanja naloga, ono kao mi smo zainteresovani za taj proizvod. Mi smo to radili kao izvođači za jednog našeg klijenta, sjajni su momci stvarno u Kanadi. Eto, na primjer, taj interesantan projekat je koji je onako meni poprilično bio, onako možda da spojiš lepo i korisno i zapravo da vidiš neku vrednost koju njima daješ. Radili smo i u toj neku industriju u koju si ti skoro ušao, to su više bili neke e-commerce rešenja koja su bila za dostavu, ne znam, hrane, ovako, onako, jedno tu automatizacija gomilih stvari da se ljudski faktor svede minimum na neku grešku. Jedan od mojih proizvoda i startupa jeste Brandy Floss, to je iz Irske. Tu smo radili, to je Artificial Intelligence alat koji omogućava marketarima da nađu jasno segment svojih kupaca kojima mogu da se obrate. I sad opet ću ti dati primjer iz prakse kad smo testirali, pravili smo jednu dvonedeljnu marketing kampanju sa klijentom u 53 Degree North iz Irske, gde smo rekli da napravimo AB testiranje, uzeli smo njihov lojalty, znači jako je bitno da klijent ima određenu količinu podataka i oni su imali, ja mislim, 60-80 hiljada, na primjer, kupaca, lupići sada tačno koliko je bilo u okviru svoje lojalty softvera i mi smo imali njihovu istoriju kupovine i onda smo mi to poredili s našim algoritmima, dogovorili smo se da promovišemo taj hiking boots i da napravimo, da naš algoritam kaže koliko mi mislimo da će biti potencijalno zainteresovani kupaca kupi hiking boots na osnovu njihove istorije, kupovine i njihovog ponašanja. Došli smo do nekih 2000 otprilike korisnika da bi potencijalno bilo zainteresovano i onda smo uzeli 2000 random korisnika iz ostatka baze da njih ubacili. Poslali smo email newsletter, bukvalno isti sadržaj jednoj ciljnoj grupi, drugoj ciljnoj grupi i merili smo rezultate. Naša ciljna grupa je ostvarila 10 puta veće konverzije nego ova druga i onda smo mi nastavili da radimo na improvementu tog algoritma i da radimo na, kako kažem, na usavršavanju svega toga. Sad smo napravili Shopify konekciju da možemo gađamo i online, ne samo, kako to Englezi popularno zovu, brick and mortar shopove. Tako da, to je recimo isto bilo interesantno, tu se nauči dosta nekih stvari, dosta nekih izazovnih ima. Sad ovo je treći projekat je, dobili smo baš taj Horizon 2020 projekta u saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka, Heidelberg institut, isto fakultet iz Nemačke i kompanija, tu radimo robotizaciju industrije i klanica mesa i tu radimo kompletno ti AGV-ovi robotska ruka koja povećava efikasnost, da kažem, na jednoj proizvodnoj traci i onda ti ljudi neće naravno dobiti otkaz, nego će samo biti preusmereni u neke druge delove fabrike gde mogu da doprinesu više, samim tim povećamo proizvodnju. I sad ono treba napraviti, znaš, pošto se koristi ta neka njihova Apple platforma i radiš sa robotima i radiš sa, znaš, kombinacija softvera, hardvera, veštačke inteligencije, computer visiona i, znaš, ono sve što zvuči sofisticirano, jel? Kada nećeš više neku priča s tobom, onda počneš te izraze ako nije u IT-u. Augmented reality, virtual reality aplikacije smo takođe radili, radili smo, jedan poslednji projekat je bio, radili smo za Sremski front, radili smo za Sirmijum, Carsku palatu i radili smo manastire Fruške gore, tako da ono, taj AR je recimo nešto što mene onako poprilično vozi. Mixed reality, augmented reality, virtual reality, to mi je onako, to je neka možda moja strast lično, jer tu vidim isto jako puno prostora i tu se može raditi razne vrste edukacija u različitim fabrikama, da kad ti dođu novo zaposleni ne moraš ti onboarding da ga šalješ bukvalno na prave linije, staviš mu džojstike u ruku, staviš mu cvike na glavu i on može bukvalno prođe apsolutan onboarding, ono svega toga. Tako da sad tu imam neku ideju, 69. kao i ova epizoda, otprilike kako mislim da mogu da ubacim taj moment VR-a u startup, u pitchovanje i u tako nešto. I to je ono nešto što tako kad ugrabim vremena, kad klinci zaspe, onda ja kao nešto tu crtkam, znaš, ali sad sam ovako ti ispričao vjerojatno 1/10 stvari, ali sam se trudio onako da ti pohvatam nešto što je onako malo interesantnije. Sve ostale stvari nisu toliko interesantne, ali su gađaju određene mikro niše. Mogu opomenem i LSD, tu sam ušao u konkretnu projekat sa jednim sjajnim momcima koji za mene je to lično izazov bio da naučim azijsko tržište, odnosno konkretno Kinu u ovom slučaju. I na projektu smo zajedno nekih 1,5 dana već sada. I sve ono što znaš o biznisu, što znaš o marketingu, što znaš na šta je Google, Facebook, Instagram i ne znam, sve ostalo možda baciš u vodu i moraš da kreneš da učiš kulturu Kineza, način kako on pregovara, da sve što se dogovorite sutra da ne važi, pa da ono na kraju opet nekako uspostavite neki deal da tamo se prilagodiš njihovim Baidu, TikTok i TikTok je sad postao popularan i ovde tamo je bio, ne znam, Weibo i ostale neke njihove socijalne mreže. WeChat, famozni, da, s kojim sve radiš. Ja kad sam bio u Kini prošlog oktobra, baš u Pekingu tamo i u gradu Suzhou, sam isto bio blizu Šangaja. Znači, oni su stvarno ispred nas, ono, ispred vremena što se tiče tehnologije i ono je, mislim, s tim WeChatom, ja sam tamo, oni imaju i njihovu verziju Ubera i taj Baidu, to je njihovo, sve, znači njihovo i to je meni ono bilo fascinantno da, mislim, ja sam nekako brzo uklopio u ceo taj njihov sistem, znaš, oni su stari komunistički sistem, ali smo i živjeli dugo godina pod istim, pa je onako, tako da, eto, to je meni lično, više u jednom momentu počneš da juriš projekte koji će ti držati malo onako mozak zauzetim i gde ćeš moći naučiti neke nove stvari i da istražiš neke nove, da li su to kulture, da ih nazovem, ili neke nove tehnologije ili šta god. I to je konkretno meni je ono Azija sa tim bilo, jer mi smo bili prisutni. Pa priča je zapravo škola stranih jezika na daljinu. Tako je, da. Znači to je u principu jedna od prvih, ako ne prva online škola iz Evrope, znači koja posluje na teritoriji Azije. I krenuli su momci kada su bili ono Japan, Tajvan, tu su krenuli, tu su imali onako 10, 12, 13 hiljada održanih časova. Baš misli, nas su Japanci ocenili od 1450, na primer, ocena klijenata, kad te Japanac oceni, imali smo prosečnu ocenu 496. Znači, tu smo baš plivali sa kvalitetom, dobro, međutim, problem je bilo, pošto Japanci i Tajvanci nisu htjeli da plaćaju puno, onda samim tim ti moraš tutora ponudiš nižu cenu radnog sata i onda se tu dešavalo su kineske škole koji su istu vrstu usluga plaćali puta 2 do 5 i onda sam ja rekao kad sam došao, ajde kao onda se zahvalimo Japanu i Tajvanu i da se prešao tamo u Kinu. I ta tranzicija je krenula, mislim, od oktobra prošle godine otprilike i onda smo tu imali failova, ono, angažuješ kinesku agenciju, ono, pa dobiš i kinesku uslugu. Ono, koliko god da ih volim, s jedne strane, znaš, ono, stvarno, mislim da to više dolazi na nekom kulturološkom razilaženju, da nije toliko ni jezička barijera, verovatno sve pomalo jezička barijera, kultura, ne znam, kako ja vidim posao, šta oni deliveruju. Na kraju danas ja njihovom stavio post 3 mjeseca i rekao, ljudi, evo, podvučemo crtu, mi smo vam platili XY novaca, mi smo prodali 0. I onda, najsmešnije od svega što radimo growth hacking na kineskom tržištu, pa smo zaposlili jednu devojku iz Kine koja živi u Nišu, zaljubila se u našeg momka, pa ona sad deo nas, pa vidi, ono, to je jedna onako poprilična turneja, ono s kojom možemo napišemo još jednu posebnu knjigu, znaš, ono sve šta smo tu iskusili, ali smo poprilično došli daleko s obzirom na naše budžete koje smo ili nismo imali i na način ono koliko je tu posvećeno vremena, energije i svega. Eto, to je recimo meni interesantno bilo zbog baš tog upoznanja te nove kulture i sve. Mislim da je to vrlo značajan taj moment da ti kroz ovo što radiš u suštini imaš prilike da upoznaš gomilu tržišta, da ti to outsourcing donosi, s tim što da, jeste generalno englesko govorno područje, gro posla i tako dalje, ali sećam se, ja sam isto pre 10-12 godina radio par nekih projekata za Irsku, pa mi to bilo veoma interesantno, pa onda Kanada, oni su najdivniji ljudi na svetu. Ja ne znam, mislim, baš i Nikolina Andrić kad je bila, ona isto pričala su Kanadjani najdivniji ljudi, ja isto imam utisak da su neki, sve ono isto kao Amerika, samo nije toliko napeto. I što više radiš, a onda shvatiš da postoje neka tržišta, ono, koja ti na prvu loptu uopšte ne padaju kao, to, znaš, kao, pa dobro, ne znam, Bangladeš. Bangladeš je kao cela Evropa, mislim. Da. Nije bukvalno, ali te neke zemlje, Indonezije, slično, koje možda nisu toliko platežno moćne, ali su dovoljno velike, da možda neka stvar koja gađa ogromnu skalu može kod njih da ima smisla. Apsolutno. Pa ja se uvek zezam, znaš, ko će napravi unikorna, ide u mikro niši da nerazvijena tržišta. E sad, šta su nerazvijena tržišta? To su baš te, nisu to toliko nerazvijena, ali u stvari i jesu, zavisi s kog aspekta gledaš, koliko su nepoznata tržišta nama. Sa svakog aspekta posmatrajući. Jer daću ti primjer, recimo Nigerija. Nigerija je kao oficijalno ima oko 200 miliona stanovnika, ali ja mislim da tu realno ima 120-140, samo što nisu ažurirali spisak. Isto postoje primjeri tamo koji su se radili, ne znam, like napravi, pošto su oni imali do pre godinu, 2 dana otprilike poprilično spor internet i neki like napravio browser gde je naplaćivao otprilike $1 da ti on u stvari isparsira ga od slika i servira ti sadržaj da ti bude brz. Znači, to nije nikakav rocket science. Hoću ti kažem da u Evropi i Americi da bi napravio jako puno para, ti moraš da stvarno napraviš neki rocket science u današnje vreme, neki proizvod koji je ono wow. A gađajući mikroniši, gađajući nerazvijene zemlje, ti možda napraviš jedan običan proizvod koji nema šansa prođi u Evropi i u Americi, a zaradit ćeš više para u Nigeriji od njega nego što ćeš zaraditi ovamo. I pritom ćeš ga uraditi za 7 dana s jednim čovekom, na primjer, sa konkretno ti pričam za taj browser. Bar ćeš imati nešto što možda testiraš. Pa sad, ako se ispostavi da to pije vodu, neće ostati na jednom čoveku i na 7 dana. Ti u stvari, generalno, ja mislim da je Afrika, na primjer, jako interesantan kontinent za poslovanje. Po meni čak i Švajcarska. Ja se iznenadio, na primjer, koliko su neke stvari u Švajcarskoj nedigitalizovane. Recimo, meni je najočigledniji ono primer, nešto što mi je dovoljno blisko, jer sam bio x puta i tako dalje, Austrija. Austrija je u 97. Kada pričamo o tome kako izgledaju portali, medija, kako generalno funkcioniše sve to. Sad, nije to neko ogromno tržište, ali ta Austrija veličine Srbije samo ima 10 puta veću platežnu moć. Tako je. To ti je, generalno je ta, znači ako tu uspe, kogod uspe da to namiriše neku, ja to kažem, zlatnu žicu ili koku, ono u smislu tržišta, veličine tržišta, znači tu dolazi ono do nekog ono stvarnog buma i stvarno ti ne treba neka ono sad tehnologija, ne znam, ovakva ili onakva koja stoji iza toga da bi ti napravio pare. Sad sve zavisi šta koga vozi, znaš, nekog vozi samo da pravi pare, nekog voze izazovi, neko voli da uči nešto novo. A neko voli sve to isto vremena. Da, neko voli sve to isto vremena. To je baš strašno. Da, takvi su najgori. Šta je najvrednije što si naučio na ovom putu? Ako si išta naučio? Šta? Da, pa najvrednije što smatram jeste da ti je networking i da ti je tim najbitnije na ovom svetu. Kad se tiče posla, naravno tu mora da postoji podrška porodice koja će te gurati u celoj toj priči, imati razumevanja za neprospavane noći i ostalo, ali bez tima mi kao pojedinci, ja mogu da sad kažem, znaš, ne znam, 2017. godine ja sam dobio tu nagradu ispred Srpske asocijacije menadžera za najboljeg mladog menadžera, tada do 35 godina u Srbiji. Tada si bio mlad. Tada sam bio mlad. I ja sam to tada i rekao, znaš, uvek tebi jedna osoba mora biti front face nečega. Da li je to kompanija, da li je to proizvod, da li je to startup. A u stvari sve ono što se dešava u backgroundu iza ovoga, znaš, je ono što u stvari čini. I tim je taj ono koga u stvari moraš da držiš na okupu i nije toliko teško ni naći dobrog programera, dobrog člana tima, ali je već problem zadržati ih, pogotovo u ovom sada današnjem svetu. I onda ljudi moraju biti s jedne strane dobro tehnički znanja, a s druge strane moraju biti timski igrači raja nečemu. Tako da stvar koju sam naučio jeste da je tim core svega i da je taj tim na kraju dana ono što moraš stvarno, jer su ti oni sve i tu ono moraš njih da držiš onako ko malo vode na dlanu i da ih čuvaš. I ja se često govorim da mi smo jedna porodica, nas trenutno ima u Srbiji i Kanadi oko 53, ovdje u Srbiji nas je otprilike oko 40 i to je ono što se držimo, znaš, onako sve zajedno i tu smo ono kad god nekom nešto treba, nevezano za posao i tako dalje. Od kafane, basketa i ono druženja i saslušati i posla naravno. I sa druge strane taj networking, ja mislim da je jako, jako bitan, jer networking sam po sebi, kada se krećeš, da li je to neka offline konferencija, da li si aktivan po nekim Facebook grupama, u stvari povećava tvoju vidljivost. Ja mislim da ja sam pogotovo bio nevidljiv, ono i dalje ne smatram, nikad nisam radio o nekom svom personal brand awarenessu moje kompanije, jer moje uopšte nije tržište bilo ovde. Moje tržište je bilo preko, ali nisam ni preko radio jer nisam stizao od svih tih nekih dnevnih aktivnosti. I onda sam skapirao, znaš, da sad prilike opet imaš kao tim ljudi iza sebe, znaš, oni već vidi kad ja komentarišem nekom na LinkedInu zašto je dobro, oni se već hvataju za glavu, kao ja nemoj kaš molim te ništa pogrešno, znaš, ono, znaš, kao to može da utiče kao i na reputaciju kompanije i nas i ovo i ono, a ja sam on uvek bio 100% transparentan, mislim sam jedan od retkih koji sam onako surovo delio u brojevima kvantifikovano gde smo zeznuli, šta smo uradili, koliko smo zaradili, koliko smo izgubili, šta je dovelo do toga, znaš, i to, te neke stvari koje sam delio, ljudi znaju da cene, znaš, a opet imaš oni koji imaju malo viška vremena, pa onda vole da to komentarišu neke drugi načine. Tako da, ako me pitaš koje dve stvari sam naučio, to je odnos ka svojim ljudima, ka svom timu, koji ti je ono broj jedan, i taj networking, jer nikad ne znaš da li će ova konekcija da otvori neke druge, da li je to prijateljstvo, da li je to, znaš, jer mogu da ti navedim ono gomilu primjera iz prakse koje su se meni desile, znaš, slučajno, odnosno to. I ti kad uzmeš za bilo koga od nas da analiziraš, da kažemo, profesionalni razvoj i šta se dešava, u toliko situacija je to što si u nekom trenutku prema nekom bio okej, prema kome nisi morao, na nekom predavanju, kafi, nečemu, 5 godina kasnije ti je donelo nešto što nikad ne bi mogo da priđeš tome, ali se desio neki čudan sticaj okolnosti da je toj osobi ta osoba bliska i potpuno neverovatne stvari. Ja ne verujem u slučajnosti, iskreno. Ja mislim da je sve na neki način nekako povezano i mislim da je osnovna karakteristika je ona koju nosimo stvarno s kućnog praga, to 100 puta se osvrćem na to. Kako su nas roditelji vaspitali, ono, šta nosiš dalje kroz život, tokom tvog školovanja, tokom tvog preduzetničke karijere, tokom tvog prijateljstva, znaš, da ćeš nekog da zezneš, nećeš i tako dalje, znaš, ja stalno zezam, ako te zeznem za 100 miliona, kako ćemo napraviti 200 zajedno, znaš, ono, i to je ono što, možda sam ja sad postavio suviše visoko te ciljeve, najbolji su ti oni koji se prodaju za male pare, znaš, što Sale Đorđić rekao, ko ćeš izgubiš prijatelja, samo daj pare, ako ga zoveš, ispašće, vidi ovaj me zove za 500 eura, ako nema, ti vrati, neće se javljati sam, znaš, tako da, dosta je bilo i takvih situacija u mom nekom životu, ali ono, ja kažem, čovjek nigde ne treba da zatvara, kažem, guzicom vrata i tu treba da uvek budeš maksimalno ispoštuješ, nekada ti ostane gorak ukus u ustima, nekada progutaš tu knedlu i nastaviš dalje, nekada se ja iznerviram 100 puta, znaš, stres je taj koji utiče generalno na ljude, ali treba da te neke core values da u stvari na kraju dana ono zapravo štitiš i da ono da staneš ispred svega toga. Tako da networking je po meni, ja mislim, najvrednija stvar pored tima koja može ti donese ono gomilu stvari. A to je nešto što ti donosi rezultate dugoročno, a ne u momentu. I najbolji poslovi se u kafani zatvaraju, znaš, to je klasika, ono... Molim, šta ćeš? Da, pivo, šta ćeš ti? Mislim, takva je situacija. Da. Za kraj, pre 10 godina u Budvi, bilo je to jedno izuzetno večer koje je prethodilo samom događaju, ali nakon večeri, naredno jutro, Matt Mullen, snimač WordPressa, na stage-u predstavlja neku svoju razvojnu priču i govori rečenicu koja se meni urezala i dan danas, kao ne postoji definicija preduzetništva, odnosno postoji ih milion i nijedna nije tačna i tako dalje, ali ono što je on tad rekao mi je to. On je tad rekao, preduzetnik je osoba koja uvek nađe način. A ti isto nađeš način. Da. Šta je find a way? Da, find a way je u principu, to sam ti pominjao, ja sam onako, generalno ima jako puno šuma na nekoj našoj XU sceni i ono što sam ja poprilično, ja sam osoba koja jako mrzi laž i koja jako mrzi nepravdu i koja jako mrzi šarlatanstvo i sve ostalo i ne bih imenovao što kaže pojedinačne osobe i sve ostalo, ali onako poprilično sam bio ogorčen da ljudi koji nemaju ništa iza sebe su prodavali, pravili neke kurseve i tako dalje i onda sam imao neku... Mislim, prvo i osvrt jeste da je u današnje vreme znanje jako dostupno i nikada nije više bilo dostupno nego što je to sada. I nikada nije bilo teže nagovoriti ljudi da ga uzmu. Tako je. Samo da ga uzmu. Tako je, slažem se u potpunosti. I onda ti dođe neko ko nema iza sebe skoro ništa i onda krene da prodaje neke kurseve i onda moji neki prijatelji koji neće platiti 2 meseca račune za svoj stan da bi skupio 200 evra za neki kurs, gde mu ja kažem nemoj to da radiš, znači neće ti, ne ja moram da pronaš, ono, svi mi dok ne udarimo glavom o zid, ono, jel, ja sam udarao milion puta i dalje udaram, gde dolazimo u situaciju da on plati, ne dobije nikakvu dodatnu vrednost na to, niti je nešto novo naučio, znači neko je imao jedan jako lep marketing potez, kampanju i tako dalje, gde su naplatili nekog novac i to je to. I to je u stvari u meni pokrenulo neku tu nepravdu, sam na neki način kao hteo da ispravim time što sam rekao, ok, moje znanje će biti javno dostupno svima. Kad kažem znanje, mislim iskustvo, znači na nekim stvarima i onda sam krenuo da organizujem, tek sam 2 webinara, pošto sam odmah se ogradio, rekao sam koliko mi vreme bude dozvoljavalo, ta 2 webinara koja sam napravio bila su u doba ove pandemije, bili su vikendom, na prvi, ne znam, 250 ljudi se prijavilo, 220 je prisustvovalo, drugi se prijavilo nešto preko 300, bilo je 110, 20 prisustvovalo ljudi, zato što platforma nije poslala email invitation, to sad nije toliko ni bitno. Uglavnom, dosta ljudi mi je posle toga cimlo kao ono, hvala što ovo radiš, hvala što deliš sa nama, dosta ljudi me kontaktiralo da li mogu njima pomognem na nekim stvarima. Opet iz toga ti proistekne neki prijateljstvo potencijalno, neki posao, neka poslovna saradnja, neka mogućnost na bilo kom nivou što ti kažeš, možda ne treba ništa njima, možda meni neka, nemam pojma naš, ali na kraju dana treba biti čovek i to je to, znaš, i uvek sam jako mrzio, to je ono što kaže pilićari koji na tuđu muku hvataju da zarade neki dinar, iako niko ne tera te ljude da on uplati kurs od 50 evra, 100 evra, 200 evra. Šta, ja mislim da tu čak postoji još jedan moment, mehanizam jedan koji sam ja primetio, koji je onako vrlo iritantan, a to je, da li ono, ne znam, Gary V i ta priča, da postaviš stvari tako da možeš da tražiš novac nazad, ali ti je sve vreme komunicirano da ako nisi uspeo, nisi teo da se potrudiš, sam se krivi. I onda se ti osjećaš glupo da uopšte tražiš novac nazad. Ja sam više puta pričao tako sa rodbinom koja kupi, imaš ti kurseve koji su 50, 100 evra, imaš kurseve koji su 1000 eura, gde ti obećava da ćeš nakon toga da radiš kao mobile developer i kao, evo, ono, prodali smo poslednje što smo imali da ona upiše to. Ne! Pa ali kao radit će za platu od 2000 eura. Neće, ali oni su nama obećali. Onda idite kod njih potražite. To je glavni problem naš, ja mislim na kraju dana sve zavisi od te osobe koja, znači ta osoba ukoliko ima želju u sebi, ima taj okidač koji mora da ima, znači on će bez kursa, sa kursom u kombinaciji sam će tokom perioda vremena, kad viš da neko grize, on će uspeti nešto u životu. I naći će i mentora i save i sve, jer kao svi mi kad vidimo da se neko cima, nije ti teško. Koliko god da si u haosu, nekad će možda taj mail da čeka malo duže, ali kao nije ti teško. I uz to situacija, naročito tokom pandemije, gde sam ono kao i pozivao ljude, javite se, ajde da pričamo, jer kao sedim u Americi, živim dan mrmota i kao, znaš, kao obesio bi se, ali u principu grede su previše tanki. I sad kao daj nešto da zabavi mozak i sve gomila ljudi se javi i sad je to nešto, svašta se tu dešava, ja ispovezujem par ljudi, naprave se neki zanimljivi poslovi i sve i kao, pa kao koliko je tvoj deo? Kakav moj deo? Pa ne kao, znaš, mi da se odužimo. E, vi se odužite tako što ćete da uradite to kako treba. I nećete zeznuti jedan drugog. To je meni, za to se odužite, a nekad kad meni nešto bude trebalo, možete mi napraviti drugarsku cenu ili nemam pojma, nije ni važno. A meni je bitno da ja imam još jednu osobu u Rolodexu, kako već to vam već ide, jel? Da imam još jednu osobu koju mogu da preporučim za nešto i da znam, preporučio sam je i to će se desiti, tu neće da bude problema, tu ja ne moram da intervenišem 865 puta nakon toga. A i za mene kad mi bude trebalo, naravno, opet nešto. Kažem ti, to je neki moj cilj tog Find Way-a koga će sad ovako tokom ove godine. Tu sam isto razmišljao da napravim neku varijantu. Mislim da ću ljude smoriti ukoliko ja krenem da pričam o svojih nekih 50 ideja i sad ja samo kao pričam nešto o tome, i onda to moram malo da mešam, baš sam im pustio jednu anketicu da vidim šta kažu, da dovedem nekad nekog u goste koji možda ima nešto drugo da podeli, pa će to biti neka možda ovako varijanta, pa onda opet 2-3 puta ja nešto pričam na neku temu, znaš, ali se stvarno trudim da uvek se nekako osjećam odgovorno da ovoj zemlji, odnosno ovim ljudima koji žive ovde, znaš, nekako moraš da vrati. Uvek ako čovjek vraća zajednici i što više daje, opet na neki način po nekim pravilima univerzuma ti se to vraća, znaš. Tako da to je moment ono gde ima stvarno jako puno iskustva koje smo mi kao ekipa proživeli na nekom svetskom tržištu i to možemo da podelimo, znaš. I tu je kombinacija i preduzetništva i outsourcinga i levo i desno i sve ostalo. Tako da, eto, to je moje bilo više kao ono neki moj revolt, možda tom nazovimo nekom, jel, šarlatanstvu ili kako god da nazovem, da se ja na neki način onda zajednici pružim ono nešto što će biti. I sad po tim nekim mailovima koji mi stižu, po nekim porukama na LinkedInu, po nekim pozivima i tako dalje, ono zaista vidiš da postoje ljudi kojima to nešto znači. I dovoljno da, što ja kažem, dovoljno da si promenio jedan život nečiji kojeg te ode leva, otišao je u nekom drugom, ti si već uspeo. I to je ono što ja mislim da mene lično ispunjava tako nešto i ono što meni daje neki dalji motiv, znaš, ono nastaviš da... Dovoljno je jednu osobu da oteraš u preduzetništvu i uništiš je život, ti si sve posebno uništio. Istina. E pa, dečko, hvala ti. Mislim da smo ispričali lepo priču, smo dali ljudima neke ideje, neke čudne teme za razmišljanje. Ja volim da, ono, kao zaključak svega ostanu neke čudne ideje i teme koje te more, ono, danima. Hvala ti što si bio. Hvala Epsonu što nas podržava i što je i nakon nastavka snimanja ostao uz nas. I hvala vama što ste nas slušali i gledali i što nas u nedelju podržavate. Kao i do sad, sve komentare, ideje, predloge ostavite na za to predviđenim mestima na društvenim mrežama i vidimo se, čujemo u sledeću sredu.